mladih iz Hrvatske, jer u Hrvatskoj ne vide perspektivu, i poboljšanjem kvalitete njihovog života. Znači, nakon gotovo 6 godina nacrt prijedloga nacionalnog programa djelovanja za mlade ugledao je svjetlo dana, otišao je na javnu raspravu. Međutim, ono što moram reći danas je da je ovaj proizvod koji nam je vlada servirala zapravo ponižavajući za sve mlade u Republici Hrvatskoj, da ne detektira uopće jasno probleme s kojima se mladi danas suočavaju. Naravno, samim time ne nudi niti rješenja za njihove probleme, a onda ne možemo očekivati ni da mladi sebe prepoznaju u tom dokumentu, što je to što Republika Hrvatska zapravo njima kao strateški okvir daje, a onda ovaj dokument naprosto neće moći odgovoriti na njega i na njegove izazove, niti oni koji bi ga trebali provoditi. Ako počnemo od tijela državne uprave, državnih institucija, jedinica lokalne regionalne samouprave, pa i samih civilnih udruga koje tu daju samo veliki support u radu s mladima, ondje gdje je država zakazala. Ovaj nacionalni program djelovanja za mlade je potpuno neinventivan, potpuno zastario i apsolutno ne nudi nikakvu perspektivu mladima u Hrvatskoj. Međutim, to ne čudi ako uzmemo u obzir da u njegov rad, odnosno u izradu u radnoj skupini, su bili imenovani samo predstavnici udruga i mladi koji su bliski HDZ-u. Pa je onda i sam rezultat ovakav logičan. Recimo, mreža Mladih Hrvatske, koja objedinjuje sve udruge mladih na razini Republike Hrvatske, uopće nije imala pristup, niti ju se išta pitalo, niti uključilo u izradu ovakvog nacionalnog programa, a nije jedina. Da ne dužim dalje, znači, Ured za demografiju i mlade Vlada Republike Hrvatske sjedni jedan, vraćamo ih na popravni i nadamo se da će i ova presica i okrugli stol koji ćemo organizirati narednih dana u Saboru biti naš jasan doprinos javnoj raspravi da se ovaj program popravi i da zaista imamo jedan dokument koji zapravo daje, trasira sliku od onoga što država kani učiniti s mladima, ne da diže ruke od njih. Jer ova država zapravo za mlade ne brine. A to vidimo i kako donosi ključni strateški dokument, da 5 godina zapravo ih ostavlja bez strateškog dokumenta. Zadnji koji je donijela je bila SDP-ova vlada koji je trajao do 2017. godine. I onda Plenković priča o tome kako smo mi država prosperiteta, jedna od najrazvijenijih, najljepših zemalja za život, a svojim mladima zapravo šalje žuti karton i samo što ne kupuje ovakvim programima kartu u jednosmjernom smjeru da izađu iz Hrvatske i da se više nikad u nju ne vrate.